Crnogorično drveće se sprema potjerati nove izbojke, mlade iglice od kojih je dobro napraviti sirup protiv kašlja i protiv svih bolesti koji su vezane za dišne organe. Iglice se mogu sakupljati sa više vrsta drveća, najbolje je sa obične smreke, zatim jele, zatim većina vrsta borova, međutim treba paziti da ne bi sakupljali iglice sa obične tise, jer tisa je otrovna vrsta. Nju je teško naći u prirodi, rijetka je, međutim često je u gradovima, tako da ne bi netko posegao za iglicama tise, jel? Ne bi se proveselio fino. Što se tiče sirupa, vrlo jednostavno se pravi, kao što ćemo vidjeti u filmiću. Dakle, red iglica, red šećera, red iglica, red šećera i tako dalje, završi se sa šećerom. To se ostavi na suncu 1-2 mjeseca i potom se procijedi, znači dobije se vrlo dobar sirup.